Ovdje sam odrastao. Uživao sam u ljepotama ovog grada. Ovo je moj dom. Mnogi su mi rekli kako ovom gradu trebaju promjene. Upravo vi ste me motivirali na kandidaturu za gradonačelnika grada Delnice. Pretvorimo Delnice u grad u kojeg će ljudi dolaziti, a ne iz kojeg će odlaziti. Ivan Piškor, iz naroda za narod.